U vrijeme čestih vibracija ugasi vibru i upali smirilicu. Jedinstveni rington nastao umirivanjem vibracija potresa. Preuzmi smirilicu i doniraj za potresom pogođena područja. Tako smiruješ sebe, a i okolinu. Više na Cini pravu stvar HR. Ti povezuješ. A1. Nisam sad, najlakše mi je bilo staviti Romari, ali ja s Romarijem sam malo igrao. U biti on je malo bio. Jer bi bio mjesec, dva, onda bi ga poslali u Brazil ili bi on sam otišao i tako. Ali ako pričamo o njegovoj kvaliteti, halo, to je jedno fantastično iskustvo. Jer sretan sam u životu što sam imao priliku biti bok uz bok takvom igraču i dapače sjedli smo zajedno, evo ovako što sad nas dva sjedimo sami u jednom dijelu slačionice, ostali su ovako igrači bili svi okolo, evo. I što ste pričali? I jedino je sa mnom pričao, čak jednom Đukić meni došao i rekao, mi se zagrijavamo na terenu i niko uopće ne priča sa Romarijom jer jednostavno ne šljivi nikoga. I samo dođu do mene i stane nešto pričati sa mnom. I sad popričao par minuta dok ono se kao istežem ovako onako i ode on svojim putem. Dolazi Đuka i kaže, je li bre Gorane, kaže, pa ja ako u mene šta da treba da kažem, ja mogu samo preko tebe, kaže, i drugačije ne mogu. Znači ja sam umro od smijeha, kaže, on samo s tobom, kaže, komunicira, niko, ni trener, niko. A stvarno je bio osebujan je bio. A ne znam, ja mislim da je on došao onako malo na silu u Valenciju nakon Barcelone. A već mu je bilo ono vjerojatno puna kapa svega. Došao je zato što je imao odličnu ponudu jer je predsjednik taj koji ga je doveo bio između i mene, ostaloga i mene, je bio lud za njim, htio je njega pod svaku cijenu. To je bilo vjerojatno ona neka njegovo obećanje pri kandidiranju za predsjednika i takve neke slične, što ja ne znam točno, ali nešto takvoga je bilo. Znam da je bio lud za njim da ga dovede i sve je radio da ga dovede i na kraju ga je doveo. Međutim, on je bio u zalasku karijere i nije izdržao sezonu. Već je nakon par mjeseci otišao na posudbu, ne znam, u Brazil, pa je onda došao u Valdano, pa ga opet vratio i opet je bio dugo koliko i Valdano, a bio je 2 mjeseca, tako da... Eto, tako je to zanimljivo. Ja, to je kad nešto radiš preko volje, ne? Da, ali, kažem, kvalitete i te neke stvari koje sam vidio uživo od njega, ono, trza iz prva 3 metra, pomisliš da je flash u pitanju, to je nevjerovatno. Čak i u tim godinama, čak i onda kad je bio... Ne, ona, prva 2 koraka, samo što ne može on trčati cijelu, ni to hoće zapravo, ali, kažem, s loptom istrčati, ono, u sekundi kad treba čušnuti je u gol, ovako, fantastično. A tehnika da ne govorim. On je svjetski relevantan igrač. Da. Za svjetsku nogometnu povijest. Ne? To je vjerojatno najbolji igrač koji je ikad igra za Valenciju. Danas čitamo da Ronaldo sustiže Pelea, Romarija i ne znam koga. Znači, po golovima. Bica na ekipu.